napred mjesta za novorođenu djecu. Evo, drago mi je da smo se skupili. Kada dobivate primjere u svoje obitelji, kada sigurno imate povećane izdatke. Pa dakle, evo, bonove koje ćete danas primiti su u iznosu od 300 eura i mogu se iskoristiti isključivo za kupnju dječjih potrepština. Tako da evo sve ono, da li su to pelene, da li je to dječja hrana, da li su neke igračke, sve je dakle moguće iskoristiti sa tim bonom. I evo, uz ovu malu pomoć, s obzirom da sad smo gledali, evo kolega Denis Šafarić i ja, da je većina djece rođena 2024. godine, četvrtu 2023. Uskoro će krenuti u jaslice, neki već možda i jesu, pa evo mogu odmah spomenuti da općina je ove godine otvorila tri jasličke skupine u dječjem vrtiću u Dunjkovcu, tako da evo ima mjesta i za vaše najmlađe, a bit će isto tako i u postojećem dječjem vrtiću Zvončić kojeg ćemo dograditi sa jasličkim skupinama, tako da ne trebate brinuti da neće biti mjesta u općinskom vrtiću. Da svakodnevno smo svjedoci rasta cijena u Republici Hrvatskoj, smatram da ova pomoć itekako može pomoći mladim obiteljima, tako da ovoga, osim općine, tu računam i na državu jednog dana da uskoči.